I velik pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu. Sve pro kanal, s nama je tu Oci. Znači ljudi, istražujemo napuštenu kuću. Evo vidite, na krovu smo. Vidite kolika je do visina. Znači na krovu smo, idemo sad u tu kuću. Tu imamo svjetiljku. Evo ga, ulazimo. Evo kao što vidite, ovdje imaju stepence. Dorijan ide prvi. Tražimo neku igračku, ušla nam. Evo vidite ga tu. Vidiš, on ga ide vam. Evo ovdje ušla. Ovdje negdje. Nije gore. Evo ljudi, pogledajte vi ovdje. Evo za umjesto je mali! Jesam, evo me dođi do iste pa sta vrata. Jes! Ej, evo te u videu, dođi ovdje. Počkaj, sagni glavu dolu. Još se dolu čuš. Evo ga! Ej, Katana, gledaj vam! Evo ga, ljud, znači... Tražim onakvu igračku, ispala njima, pa rekao, ajde da se popnem na tu kuću. Kuću! Ajde stoja, popni se, ti se smiješ popet! Ja ne, ja. Molim! Ljud, nema nam onog sranja. Nema nam onog. Evo vidite vi tu, ma milion ti igra. Ha? Toci, vidi. Znači ljudi, negdje nam je upalo, ne znamo gdje god. Ljudi, nadam se, nećemo pasti ovdje, vidi. Evo vidi, ovdje negdje treba biti. O, o, o. Ovdje treba negdje biti. Sad ne znamo gdje je ispala. Doci, drž mobitel, snimaj da ja vidim da svjetiljku upali. Dođ vamo, Dorijane. Drž mobitel. I snimaj tam kuću. Aha, vam, ali... Snimaj mene, vam. Aha. Znači sve na mašinu, gledaj. Gledaj se ovo. Tamo istražu kuću, ali. Dakle, ovdje smo sad malo, ovdje najmračnije, dakle, ali evo vidi se malo tu, dakle, ovo nije toliko, jesmo sam tražim. Evo, Gabija. Daj, meni sam. Aj sad ti traži, vidite ovdje. Daj, šetiljku. Eno, šolja tamo. Najjača. Spusti. Daj, traži. Znači, strava. Znači, strava. Evo tu neka prikolca. Molim! Nema nigdje! O, evo neka koverta. Aha. Evo bit ću video, Marko, gdje? Znači, evo ovdje neka koverta. Molim! Neću. Neću. Pa evo to radim. Čekaj da... Viš kad nas ubije sad s kamerom. Joši ga, evo ti. Ako ne biš trebati, to je dan rečnik. Nemojte! Nemoj, pa vidiš gdje sam. Evo me. Pički.
upi. Al nema, nemoj gađa jebote, mame u glavu nisi pogodio. Šta to, šta vam, jesam još jednu. Drži. Ujebem, urač. Oh, yeah. Znači, naš smo ovu letjelcu. Naš smo. Drugi. Ovi kreten lupaju vam. Znači. Evo, naš smo mi smo kraljevi. Evo, ovo su govna od miševa.